Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod spomen doma Alojza Volinca u Ivanić Gradu obilježen je dan antifašističke borbe. Predstavnici grada, udruga antifašista te građani odali su počast svim borcima koji su sudjelovali u antifašističkom pokretu i dali doprinos borbi protiv fašizma tijekom Drugog svjetskog rata. Dan antifašističke borbe obilježava se u spomen na 22. lipnja 1941. godine, kada je u šumi Brezovica kraj Siska osnovan prvi sisački partizanski odred, prva antifašistička postrojba u Hrvatskoj i jedna od prvih u tada okupiranoj Europi. Predsjednik udruge antifašista Ivanić Grada Boris Kovačić podsjetio je na važnost očuvanja sjećanja na događaje iz Drugog svjetskog rata, te istaknuo kako vrijednosti antifašizma i danas predstavljaju važan temelj demokratskog društva. Često ističemo, mi antifašisti naglašavamo da sigurno ni Republike Hrvatske ne bi bilo. Uostalom, antifašizam je pobijedio u Drugom svjetskom ratu jedno veliko zlo. Zahvaljujući antifašistima i Hrvatske, ali i šire, i Hrvatska je dočekala pobjedu na pravoj strani, da se tako izrazim. I mi pridajemo jako veliki značaj toj ideji i tim postignućima. I zbog toga mislim da je bitno sjećati se da je danas potrebno prije svega razvijati, kako se to danas kaže moderno, kulturu sjećanja. Ma šta to značilo, molim lijepo, a mislim da evo i za sve nas to mora imati veći značaj u društvu nego što to trenutno je. Zamjenik gradonačelnika Ivanić Grada Tomislav Cuvaj naglasio je kako je važno njegovati kulturu sjećanja i odavati počast svima koji su se borili za slobodu. Istaknuo je da dan antifašističke borbe podsjeća na vrijednost mira, tolerancije i zajedništva koje je potrebno prenositi i budućim generacijama. Kao i svake godine ja bih htio istaknuti primjer Ivanića kao primjer jedinice lokalne samouprave gdje svi zajedno dođemo obilježiti dan antifašističke borbe, zajedno branitelji, sve stranke, neovisno o stranačkoj pripadnosti. Evo, cijenimo taj dio povijesti koji je iza nas. Ja ću gledati u budućnosti, evo, želim napomenuti da svi zajedno moramo gledati prema naprijed, ne okretati se unazad i ovo što se dešava na državnoj razini ne treba biti slika na lokalnoj. Evo, kažemo, Ivaniću, mi to radimo svake godine, bez obzira na stranačku pripadnost, jer kažem, to je dio naše povijesti koje ne treba zaboraviti. Okupljeni su minutom šutnje odali počast poginulim borcima i svim žrtvama rata. Obilježavanje je proteklo u dostojanstvenom ozračju, uz poruke mira, poštovanja povijesne istine i očuvanja antifašističke baštine. Polaganjem vijenaca kod spomen doma Alojza Volinca, Ivanić Grad je još jednom obilježio dan antifašističke borbe, podsjetivši se povijesnih događaja koji su obilježili borbu za slobodu te vrijednosti koje danas imaju važno mjesto u suvremenom društvu.